Načelnici općina, gradova, ravnatelju, poštovani zapovjednici, poštovani mediji, prije svega hvala vam danas na dolasku, hvala vam na svoju podršku koju dajete. Javne postrojbe u Makarskoj je ovdje i naravno svim čelnicima DVD-a na Makarskoj rivijeri. Meni je drago da smo danas sa vama ovdje u Makarskoj. Prije svega veliko hvala svima na požrtvovnosti u gašenju ovog velikog požara. Gornji tuča bi se proširio na Gornju Podgoru i krenuo prema Makarskoj. Ovo je rezultat do nula ozlijeđenih vatrogasaca, nula ozlijeđenih ljudi, nula izgorenih kuća je rezime vaše borbe sa ovim požarom uz potporu brojnih drugih postrojbi i sa područja Splitsko-dalmatinske županije i drugih županija i kontinentalne Hrvatske i sve što se moglo u uvjetima vremenske koje su bili loši i trenutku tog požara koji je nažalost izbio na večer kada kanaderi i helikopteri nisu mogli djelovati. Mi smo bili u stalnom kontaktu i sa županom na velike vrućine. Možemo reći da je situacija prilično solidna od svih ovih informacija koje nam kaže gospodin Tucaković. Mi smo, kao što je Ante rekao, jako puno uložili u zadnjih nekoliko godina u hrvatsko vatrogastvo, sad ste središnji državni ured i sa vlastitim ustrojstvom.